Naša stvar sa našeg LP-a kojim se ovako hvalimo kao ono, kao idealan božićni poklon. A pjesma se zove ovako, onako, nalazi se na ovom LP-u koji se zove Android. Cijena prava sitnica, 45 kuna, 45 okreta, to je to. I neki ima 45 godina. Nema više. Ne, neki više, neki manje. Vai, é bom!